Imam jedan zahtjev za skidanje s predloženog dnevnog reda koji smo dobili u materijalima, točaka pod brojem 6 i 7. Točka broj 6 koja glasi prijedlog odluke cijena tehničke vode. Smatramo da se ova točka treba skinuti s današnje sjednice gradskog vijeća iz razloga što je preskupa cijena koštanja tehničke vode, odnosno koja je predložena, i da se za 100% razlikuje od one koju je vlast obećala tim žiteljima. Tražim da se ova točka drugačije pripremi i da je imamo na narednoj sjednici. Točka je točka 6. Otvaram raspravu, znači prijedlog odluke cijena tehničke vode. Izvolite kolegice Borovac. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Evo, u točci 6 kao i u točci 5 dogodila je se tiskarska greška kod cijene vode. Umjesto koštanja 0,80 konvertibilnih maraka po kubičnom metru iznosi 0,50. Hvala. Hvala lijepo kolegice Borovac što ste to objasnili. Nije upućeno vama, ali sam se grohotom nasmijao. Predlagatelj gospodin gradonačelnik. Gospodine gradonačelnik, obzirom da ste vi ovdje imali raznih prijedloga, neke sam čak i poslušao. Evo, ja bih vama predložio da upišete tu večernju školu, jer vjerovatno je previše tih tiskarskih grešaka, ne možda vama, nego kolegama u službama. Gospodine Vasilj, zamolio bih kako ste se javili, to je vjerovatno na repliku i konkretan odgovor. Pa pričamo o tiskarskoj grešci. Gospodin gradonačelnik je predlagatelj ove odluke. Ako sam ja dobro pročitao, ispravite me ako griješim. A dobro, ako je predlagatelj, ne znaš ne on pisao. Pa evo, upravo sam to i na takav način rekao. Ne znam šta je spodno u tome. Hvala lijepo, gradonačelniče. Priča o tiskarskoj grešci. I da je ovdje napravljena, ja mislim da bi mogla proći u vrtićkim ustanovama, a nisam siguran da bi mogla proći djeci u osnovnim školama, da ne idem dalje. Prava istina ove priče i razlog što sam i tražio da se skine iz dnevnog reda kao ovakva, leži negdje drugo. Leži u tom da ovo nije dogovoreno na ovakav način sa mještanima, odnosno nikada nije bilo priče o ovoj cijeni koštanja metra kubičnog vode. I ovo, kolege, nije tiskarska greška. U međuvremenu su se, kako sam ja to shvatio, mještani naseljenog mjesta Bivolje Brdo, odnosno svi oni koji su obuhvaćeni ovim vodovodom za tehničku vodu, na nekakav način pobunili kad su dobili ove materijale i kad su vidjeli kolika će biti ta cijena koštanja metra kubičnog tehničke vode. I ono što imam informacija od njih samih je to da im je nakon tih njihovih pritiska konačno obećano da to ipak neće biti ta cijena, da će ona biti manja. E sada vidimo prijedlog konačan da bude 0,50. I ovdje se ne radi ni o kakvoj tiskarskoj grešci, ali svejedno, ja neću biti za ovu odluku i mislim da je cijena 0,40 km po metru kubičnom u priliku realna cijena. I predlažem da damo na glasovanje cijenu od 0,40 km po metru kubičnom tehničke vode. Hvala lijepo. Dobro. Zahvaljujem gospodine predsjedatelju. Evo, ja ću samo biti kratak po ovoj točci dnevnog reda. Evo, kolega Vasilj je biti i rekao većinu toga, ali ću samo reći ono što je prava istina. Kad smo dobili materijale, kontaktirali smo i predsjednika i zamjenika mjesne zajednice Bivolje Brdo i mještane. I u njihovom razgovoru, znači, njima je bila obećana cijena do 40 feninga po kubičnom metru vode. Meni je drago da je došlo do realizacije ovog projekta, jer sam i na prethodnim sjednicama čak vijećnička pitanja postavio načelniku šta je sa tehničkom vodom koja je obećana 2016. godine. Stručnjaci koji su radili analizu i procjenu koliko je stvarni troškovi električne energije, odnosno troškovi ispumpavanja
iz vodocrpilišta te vode kreću se oko 0,17 fenjiga. Ja također mislim da je cijena 0,40 koja je obećana sasvim dovoljna kako bi se održavala vodovodna mreža, tehnička voda Bivolje Brdo. Hvala vam lijepo. Radi se o šestoj točci, mene vreda sa ispravkom, znači kolegice Jelena, ove gospođe Borovac, za cijenu koštanja 50 fenjiga. Tko je? Dobro, može, ići ćemo prvo na glasovanje, znači gospodina Vasilija, tko je za, da cijena vode bude 40? Tko je protiv? Znači, prijedlog gospodina Vasilija nije usvojen, onda ćemo prijeći na glasovanje na prijedlog od kolegice Borovac, tko je za, da cijena vode bude 50 fenjiga po metru kubnom. Protiv? Konstatiram da je prijedlog gospodje Borovac u točci 6 usvojen sa 15 glasova za, 10 protiv, sljedeća